čudotvornom Galilejcu. Tebi, Gospodine, donosim ovu groznicu koja već zbog redovitoga života potresa moje tijelo i dušu. Oni koji mole zame, govore ti o tome, jer su te zamolili, nadvij se nad mene i izliječi me. Tebi donosim sve raznolike tegobe i boli koje me pritišću, a ti mi pružaš njegu, liječiš. Daješ terapiju svakome od nas na drevan, svet, biblijski način. Polažeš svoje ruke, darivaš od svojega duha i daješ poslanje. Predate dolazim sa svim demonskim zamkama i udarima koji me snažno napadaju, jer ti si jači i veći od svih zloduha, ti si jedini pobjednik. Ti, žuđeni Mesijo, spasitelju, povezuješ sinagogu i obiteljski dom, kuću bogoštovlja, Božje riječi i molitve i našu kuću, moju kuću u kojoj živim. Kao što si ti po završetku učiteljskoga rada ondje u sinagogi ustao, tako meni daješ da ustanem. Jedino tako moći ću pravo posluživati svoje bližnje, jer ustajanje je znak tvojega uskrsnuća. Jesi pomazanik, jesi vječni Božji sin, ali ne praviš reklamu za sebe. Ne veličaš svoje ime, ne tražiš slavu od ljudi i ne stvaraš imidž. Grdiš groznicu da je otjeraš, grdiš zle duhove da ne galame o tebi i ne otkrivaju tko si. I kad se nakon tako dugog dana, idućega jutra rano u miru povlačiš, ne puštamo te, svi mi bezbroj nas tražimo te, želimo da ostaneš s nama kao što će jednom učenici pred Emausom tražiti. Ali ti već sada u počecima iz svoje Galileje stižeš u Judeju gdje je sveto središte, sveti grad i hram Oca tvojega. Otac te šalje da nas evangeliziraš, da nam otkrivaš kako to on kraljuje.